Ni 7 mjeseci od penzionisanja predsjednika suda na Žabljaku Mihajla Anđelića u ovom sudu nema ni jednog sudije. Zbog toga se predmeti šalju drugim sudovima na sjeveru, a trpe građani koji se sude. Postupak je imovinsko-pravnih odnosa koji mnogo dugo traje. Moram da odsustvujem cijeli dan s obzirom da je Pljevlja udaljena. Nemate baš adekvatne prevoze do Pljevalja. Mislim, stvarno ići maltretirati se do Bijelog Polja i vraćati se opet za isti problem 2-3 puta, to je stvarno neizvodljivo. Iz Sudskog savjeta za televiziju Vijesti objašnjavaju zašto je ovakvo stanje i pored više raspisanih oglasa u međuvremenu. Niko od kandidata nije izrazio želju da radi u osnovnom sudu na Žabljaku. Po podacima Sudskog savjeta od 304 predviđena sudijska mjesta i 25 predsjedničkih, fali nam 55 sudija i 3 predsjednika suda. Osim na Žabljaku, predsjednika trenutno nemaju Vrhovni i Viši sud za prekršaje u Podgorici. Fali po jedan sudija u apelacionom i upravnom sudu, a 6 u privrednom. Višem sudu u Podgorici nedostaje 4, a u Bijelom Polju 3 sudija. I osnovnim sudovima u Baru Nikšiću i Herceg Novom fali po 4 sudija. U osnovnom sudu u Rožajama, u kome od predviđenih 5 radi 2, u prosjeku zadužuju najviše predmeta u Crnoj Gori. Prosječan mjesečni priliv u 2023. godini iznosio je 227 predmeta, dok su sudije ovog suda prosječno bile opterećene sa po 1844 predmeta. Sa druge strane, u osnovnom sudu u Beranama do kraja godine očekuju popunjavanje 2 sudijska mjesta, a trenutno od predviđenih 10 radi 4 sudija. Godišnje imamo u radu oko 5000 predmeta i da se radi o predmetima različite strukture i starosti. Da su sudije trenutno opterećene u prosjeku sa po 944 predmeta. U Bjelopoljskom osnovnom sudu od predviđenih 13 popunjeno je 7 sudijskih mjesta. Bore se sa tim brojem predmeta, nemaju dodatni izvor prihoda, a moraju posao, kako mi to kažemo kolokvijalno, da nose kući. Jedan sudija osnovnog suda ima platu od 1100-1200 eura. Ukupno osnovnim sudovima na sjeveru fali čak 20 sudija od 40 predviđenih mjesta. Da je stanje na sjeveru Crne Gore u osnovnim sudovima alarmantno. Osnovni razlog je već neko vrijeme nepovoljna financijska situacija. Zbog toga je Sudski savjet predlagao da se plate sudija povećaju. Osim toga, trajanje obuke treba smanjiti sa sada postojećih 18 mjeseci na 6 mjeseci i omogućiti kandidatima da istu obavljaju u sudu u kojem će obavljati sudijsku funkciju. Ministarstvo pravde je prihvatilo prijedlog skraćenja vremena obuke na 6 mjeseci i uvrstilo ga u predlog izmjena zakona o sudskom savjetu i sudijama, ali i ne da se obuka vrši u sudovima gdje kandidati imaju prebivalište ili boravište. Zbog čega je to tako, iz ministarstva nam nisu odgovorili.